Dobar dan svima, ja sam Vitomir Vela iz Portusa, a ovo je YouTube kanal Konzultant HR. Ako vas zanima informacije o fondovima i kako do bespovratnih sredstava, na dobrom ste mjestu. Na kanalu Konzultant HR naći ćete kratke i jasne analize natječaja, praktične how-to vodiče i tips and tricks koje koristim u radu s klijentima. Osim EU fondova, donosim vam i AI i ChatGPT sadržaj, vijesti iz svijeta umjetne inteligencije, prevedene na poduzetnički jezik, primjere iz prakse kako koristiti ChatGPT u poslovanju, te razne druge zanimljivosti. Osim videa, dodatni sadržaj u vidu sažetaka, skripti i raznih primjera možete pronaći na portalu konsultant.hr. Ako vam ovo zvuči korisno, pretplatite se na kanal, stisnite jedan like i napišite u komentaru koji natječaj ili AI temu bi željeli da obradimo u sljedećim videima. Vidimo se uskoro.